Pa prije nego što sam došla na terapiju, zapravo nisam mogla skoro ništa s rukom. A mogla sam držati kemijsku olovku 5 sekundi uz uvjet da sam ja stavila ili neko drugi stavio kemijsku u ruku. I onda bi me automatski nakon 5 sekundi ispadala. Nakon možda pola sata, sat vremena, ja bi se morala više ne mogla apsolutno ništa s tom rukom. Kad sam bila mala, bila sam desetak puta u kalus, sad ne znam točno u kojem periodu, a kad sam krenula u osnovnu, 2, 3 godine sam išla u fizikalnu Metković i to pomoglo mi je, ali opet ne dovoljno koliko mi je pomoglo ovdje. Prvi razgovor sa Teom Karamatić na prvom pregledu, ona je bila dosta neodlučna vezano za terapiju, ali već nakon 2 tjedna terapije imala je jako dobar odgovor na terapiju i puno je više koristila ruku u svakodnevnom životu. Nisam se htjela nadati previše jer ja ne mogu izgubiti ništa. Nakon petog tretmana primijetila da mogu rezati kruh ili napravi sebi sendvič. Nakon četvrtog tretmana sam primijetila da mogu držati četkicu u rukama i u ruci i mogu oprati zube. Ovisno o pacijentu, ali prvi pomak kod pacijenata već smo vidjeli nakon 2 tjedna terapije. Za neki pravi učinak potrebno je minimalno 8 tjedana terapije. Razlika između klasične i ove terapije robotikom je ta što na ovom aparatu ja ne razmišljam baš o tom pokretu, nego dok igram igricu nesvjesno radim taj pokret i onda kad završi igrica, kad ja shvatim da sam ja napravila taj pokret, onda je uspjela sam. Tijekom terapije primijetila sam da mi je ruka ispravljenija. Primijetila sam da puno više koristim šaku i više me ne boli lijeva ruka. Zato jer nisam prije terapije uopće mogla koristiti desnu ruku i pošto bi koristila samo lijevu ruku, onda me je zabolila lijeva ruka. Očekivala sam puno manje. Bar očekivala sam samo da ću moju desnu ruku ispraviti. A sada će mi ona biti otvorena, a to nisam očekivala.